Uznemirili se i inače mirni otočani, zabrana dopunskog ribarenja prelila je čašu. Ne zna Evropska unija, ne razumije naše uvjete življenja i naše potrebe koji smo tu na otoku 8-9 mjeseci praktički odvojeni od cijeloga svijeta. Imamo ribe, bude friške, slabo tebi, slabo nam. A ni tako. A kad ti imaš ribe, bude friške, imamo i mi. Baš to je bilo žao sina kad smo čuli na televiziju, pa smo se baš sjetili se našega Jakše, koji je dobar i pošten i radi pošteno i nije skup. Kaže da smo samostalna, suvremena i neovisna država. I šta mi moramo sad slušati, šta oni tamo diktiraju neke njihove propise? Mi smo ovo je naše more. Znači li to će ljudi biti gladni ribe ovdje na otoku? Hoće ako budu ljudi. A šta treba će kršiti zakon, jer ako zakon nije u redu, onda ga treba kršiti i to je to. Treba ga prilagoditi. A prilagoditi uvjetima života i šta? Ali ovaj zakon je evropski, to je malo problem. Kako? Evropski. Pa Evropa sigurno, u Briselu nema ribe. Nema više ni bakalara u Sjevernom moru, ani nekih drugih vrsta, a pridržavali su se zajedničke europske politike. Hoće li se priča ponoviti i u nas? Pa krivnja je vrlo jasna, nema biti nitko drugi kriv osim državne administracije koja jednostavno nije odradila ono što je trebala odraditi. Ja već nekoliko godina upozoravam još od kad su završili pregovori da sve što smo dobili na pregovorima u stvari neće značiti ništa ako ne odradimo one planove za upravljanje koje smo bili dužni prema Europskoj uniji, ali nažalost kao što i sami znate ni planovi za upravljanje za plivarice ni mreže potegače do dana današnjega još nisu napravljeni u smislu da su prihvaćeni od Europske unije. Možda je cijelu situaciju u našem ribarstvu na svoj jednostavan način najbolje zaključila Šiorasija iz Postira. Brza će joj 80, a cijeli je život u ribarskoj fameji. I uvijek se bavila ribom, a sada papirima i propisima. Najava zabrane malog ribolova ponukala je mnoge na reakciju. Reagirao je tako i Otočni sabor koji je u razgovorima s resornim ministarstvom dobio obećanje da se ništa neće mijenjati barem do kraja ove godine. Oglasila se i akademska zajednica. Zadarsko sveučilište donijelo je deklaraciju o očuvanju malog ribolova kao tradicionalne kulturne baštine. Pogledajte, kažu Lukoranci s otoka Ugljana. Dupini nas često posjećuju i dolaze u porat. Ima ribe dovoljno i za nas i za njih. Iako skoro svatko ima kajići, što za gušt, što za potrebu, na more i na ribe odlaze baš kao i drugi u svakodnevnu večernju šetnju. Kao što su išli i djedovi njihovih djedova. Malo nas je. Stanovništvo je staro. U prosjek je preko 70 godina. Dakle, i to sad malo godina i vremena što je ostalo, znači tim ljudima za proživiti, za tradiciju, za tradicionalni način prehrane, za tradicionalni način života. I to se ukida. Ukida se, kaže, i prenošenje tisućljetne tradicije, znanja i iskustva koje se prenosilo generacijama s djedova na unuke njihovih unuka i tako stvarala neraskidiva veza i ljubav prema moru. Isto mišljenje dijeli i kapetan Slavko Bačić. 30 godina bio je član povjerenstva za stručno osposobljavanje ribara u Zadarskoj lučkoj kapetaniji, a 25 bio je ovlašteni inspektor za ribarstvo. Danas je u mirovini, dijeli lukoransku svakodnevnicu. Kidaju se, recimo, ribolovni alati kao što su kogoli, strašini, kojim su se svojedobno lovile manule ili gire na određenim mjestima. Znači, ukida se jedna tradicija i zaboravljamo svoju prošlost, a izmišljamo nešto novoga. Normalno bi bilo da i dalje se to zadrži, naravno uz plaćanje odgovarajuće naknade. Baš kao i do sada, a tako će ostati i do kraja ove godine. Otočni sabor u razgovorima s nadležnima u Ministarstvu poljoprivrede prezentirao je problematiku zabrane malog ribolova, ističući potrebu opstanka malog ribolova koji znači i opstanak otočana. Pozivam sve male ribare, otočane, da predaju zahtjeve do kraja 28.2. veljače i sa predajom zahtjeva oni mogu slobodno obavljati i dalje mali ribolov kao što su radili i do sada. Tako smo dobili obećanje iz ministarstva. Ulaskom u Europsku uniju mijenjaju se propisi i pravila. Hrvatska je u pregovorima dobila 3,5 tisuće povlastica za obavljanje malog obalnog ribolova. Sad da li će to biti dosta ili neće,
Mi pretpostavljamo da neće, ali ovdje je cijela bit cijele ove priče za male otoke i otočane koji nemaju na svom otoku ribarnicu, mesnicu. I sad automatski to je i sad pitanje opstanka i života na otocima, pogotovo što su to naučili tradicijski već stoljećima na takav način loviti ribu. Zato traže da se mali ribolov zaštiti kao tradicionalna baština pod okriljem Ministarstva kulture, kao što su to napravile Grčka, Malta i Portugal. Oglasilo se i Zadarsko sveučilište. Jednoglasnom odlukom Senata usvojena je deklaracija o očuvanju malog ribolova i upućena na sve mjerodavne adrese. Zbog toga što je zapravo mali ribolov dio tradicije i uz njega su vezane brojne sastavnice kulturne baštine. Primjerice različite vještine, običaji, bogat riječnik koji je vezan uz ribarske alate, tehnologije, vrste riba i tako dalje. Svi su mještani u Lukoranu ogorčeni, ne samo u Lukoranu, nego na svim otocima lijepe naše. Stanovništvo na Molatu, na Istu, na Dugom otoku i tako dalje. Ma di će kupiti hrane, od čega će živjeti, što će to ta žena ili taj čovjek kuvati tog dana ili danas, što će kuhati? Do kraja ove godine kuhat će što i dosad, a u međuvremenu zakuhava se bitka za očuvanje malog ribolova. Otočni sabor planira u veljači organizirati okrugli stol sa znanstvenicima jadranskih sveučilišta, a nakon toga i skup otočana. Sve s istim ciljem trajnog rješenja kroz zaštitu i očuvanje tradicijske pomorske kulturne baštine.